Svaka kultura ima različite načine obilježavanja perioda prelaska iz mladenačke u odraslu dob. Dok je to u plemenima vrlo jasnije nekako obilježeno raznim svetkovinama u kojima sudjeluje cijelo društvo i cijela zajednica, u zapadnim društvima to baš i nije tako. U zapadnim društvima period tranzicije nije jasno određen. Nije inicijacija jedino područje u kojem u zapadu nedostaje strukture. Liberalno društvo i permisivan odgoj doveo nas je u situaciju da imamo malo strukturiranih aktivnosti koje djeci mogu pomoći usvojiti navike koje im kasnije u životu mogu dobro doći. I ne tako davno odlazak u vojsku bio je popraćen raznim slavljima, večerama i feštama za cijelu obitelj. Bio je to period označavanja prelaska iz mladenačku u odraslu dob za zapadno društvo. Organizacija je djelovala povoljno na razvoj navika mladih ljudi i disciplinirala je one koji za disciplinu nisu znali. Odlazili su dječaci, vraćali su se muškarci. Danas više i nema tako jasno definirane i organizirane i strukturirane aktivnosti za sve i sve što nam ostaje su sportski klubovi koji sa svojim uređenjem imaju neku mogućnost razviti navike kod mladih ljudi. Zašto su organizacije i struktura tako važne? Zar nije opuštenost i kreativnost glavna odlika slobode? Zašto je važno djeci pružiti uređeni sustav umjesto onog laissez-faire kakav im inače kroz odgoj nudimo? Zato što su brojna istraživanja pokazala da uređeni sustav, poput organiziranih aktivnosti u sportskim klubovima, potiču kod djece razvoj brojnih dobrih karakteristika i radnih navika. Isto tako, bolje ih uče nošenju sa stresom. Hrvanje je i sport i umjetnost. U tom sportu, starom gotovo kao i samo čovječanstvo, iznimno je važan odnos trenera i sportaša. Trener osim same tehnike hrvanja svog učenika uči i vrijednostima koje su zapravo ogledalo života. U hrvanju onaj koji ima bolju kontrolu emocija i veću radnu etiku je onaj koji je i pobjednik, onaj koji se bori i nikad ne odustaje. Skromnost, zahvalnost, odsustvo ega, sve je ono što opisuje vrhunskog Hrvača. Uključite dijete u sport poput hrvanja i omogućite mu strukturiranu aktivnost koja će povoljno djelovati na razvoj njegovih crta ličnosti. Djeca u formativnom razdoblju između 7. i 11. godine, ukoliko ih izložimo pravoj okolini, imaju šanse ostaviti traga na vlastitoj ličnosti i izgraditi radne navike koje će im u životu sigurno kasnije pomoći. Djeca koja se bave sportom poput hrvanja imaju prilike izvršavati pravovremeno svoje obaveze bez obzira dalo im se to ili ne. Manje kukaju, manje prigovaraju i bolje se nose sa situacijama u kojima nije sve pošlo onako kako su si sami zamislili. Čak se i bolje nose sa eventualnim akademskim neuspjehom s kojim se susreću u školi, a svi znamo da neuspjeha u školi kao i u životu ima barem jednako toliko kao i uspjeha. Naučite djecu kako pasti i ustati se, kako ostati na nogama čak i kad vas drugi guraju na pod. Naučite djecu da je u redu biti onaj koji se bori i nikad ne odustaje, čak i kad situacija ne ide u vašu korist.